Dobar dan, dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas radimo još jedno tradicionalno jelo sa Agru, a to su tulumbe. Ja tulumbe pravim sasvim jednostavno, kao što su i svi moji recepti jednostavni. Potrebni sastojci za tulumbe. 1/2 litre vode, 0,5 kg brašna, 1 decilitar ulja, 6 jaja. I treba će još 750 ml ulja za prženje. Za Agru nam je potrebno 900 g šećera, 750 ml vode i 1 limun. Priprema. Prvo pripremimo agdu. Spremamo agdu. Dodamo 900 g šećera i 750 ml vode. Stavimo da agda prokuha. Pošto je agda prokuhala, dodamo iscijeđen limun. I kuhamo još 5 minuta. Agdu ostavimo da se ohladi na sobnoj temperaturi. Sada pripremimo smjesu za tulumbe. U šerpu dodamo vodu i ulje. Stavimo da provrije. Nakon što smjesa provrije, smanjimo temperaturu i dodajemo brašno. Miješamo lagano. Pravimo tijesto. Ono što treba je da se smjesa dobro skuha kako bi se tijesto fino razdvojilo. Nakon što se smjesa dobro skuhala, ostavimo da se ohladi. Smjesa je se ohladila, sad dodajemo jaja i miješamo. Postepeno dodajemo jaja. Malo ćemo kašikom, nakon toga ćemo izmiješati mikserom. Smjesa je spremna za punjenje u špricu. Pripremila sam špricu, uzet ćemo ovaj dodatak koji ćemo koristiti za tulumbe. U šerpu naspijemo ulje i sačekamo da se zagrije. Ulje se zagrijalo, mlako. I sad u mlako ulje istiskamo lagano tulumbe.
Nakon što su se tulumbe ispekle, vidimo, porumenile su, dobile su ovu zlatnu boju, vadimo ih u hladnu agdu. Smanjimo temperaturu špareta i sklonimo ulje sa vatri za sljedeću smjesu. Tulumbe odmah vadimo na zdjelu. Продолжение следует...